Ja vam to mogu reći vrlo jednostavno, a to je svi još koji nisu otišli iz ove zemlje, ovo je poruka njima, odite, ali morate prodati nekretnine. Ne smijete imati nikakvih nekretnina tu, jer kad vidite u tom pozivu, vidite na način ko sve, dakle, ako imate, ako jeste vani, imate ovdje nekretninu. Dakle, to se tako ne radi. Moram vas pri tom podsjetiti, godinama vam je bilo uobičajeno kad je bilo nešto više policije vani i kažnjavala ljude, onda su svi rekli, aha, postoji ministar financija koji je tad bio, ima problem u proračunu, pa sad je više kažnjava i naplaćuje kazni, jer to mora napuniti. Meni to sliči na to. Niti je sustavno, niti je sa bilo kakvom idejom, niti ima smisla, a oporezuje se rad ljudi. Dakle, svi oni koji žele raditi, poruka je njima, možete raditi, ali nemojte imati posla s ovom državom, jer nikad ne znate kad će vam država doći i stati i reći, e sad daj moj, svoj dio meni. To tako je jednostavno kriva ideja i onda je s jedne strane, dakle, ovu našu vladu karakterizira jedno licemjerje. S jedne strane ministar Marić što radi, a s druge strane moram vas podsjetiti, ako ste zaboravili, bio je onaj važan program, 200.000 kuna će neko dobiti za povratak u Hrvatskoj. Znate koliko se ljudi koristilo tu mjeru? Jedan. A i taj jedan će vjerovatno odustati. Dakle, nema tu suvisle politike, nema ni suvisle politike i nemamo jedne druge politike. Politike useljavanja, politike tko će raditi u Hrvatskoj, jer sve one koje hoćemo raditi, ja imam osjećaj da lijepo svojim mjerama tjeramo da idu raditi negdje gdje su sigurni i gdje će za ono što radi dobiti puno više nego što je to u Hrvatskoj.